Dobrodošli na svečanu sjednicu Općinskog vijeća općine Jelenje. Izuzetno nam je čast i zadovoljstvo predstaviti realizirane projekte jer, usudili bi se reći, povijesna je godina za nama. Naime, započeli smo izgradnju nove škole u Dražicama, a unazad nekoliko dana, povodom blagdana Svetog Mihovila, zaštitnika župe i općine, u slavljeničkom tonu otvorili smo novo uređenu zdravstvenu stanicu. Trudimo se podjednako ulagati u sva naša naselja, a najviše nas vesele komunalni radovi na našem području. Stoga krenimo redom. Najveće gradilište u novijoj povijesti općine Jelenje zasigurno je izgradnja nove školske i sportske dvorane. Ukupna investicija vrijedna je gotovo 40 milijuna kuna. Radovi napreduju prema planu, a djeca će u nove školske klupe sjesti 2021. godine. Gradimo nove vrijednosti za budućnost naše djece, kako smo i obećali. Veliku i značajnu investiciju zasigurno ne bi mogli realizirati bez pomoći Primorsko-goranske županije, koja nas u svim kapitalnim projektima podržava i potiče da radimo i stvaramo dalje. Kako bi školarcima bilo udobnije i sigurnije dok čekaju novu školu, na postojećoj zgradi u Jelenju postavljena je PVC stolarija u svim učionicama. Osim u školstvu, značajan pomak napravljen je na području zdravstvene zaštite. S velikim ponosom otvorili smo novo uređenu ambulantu u Dražicama, a pritom smo povukli prve novce iz EU fondova u našu sredinu. Našoj ambulanti vratili smo stari sjaj u vidu novih podova, namještaja, stolarije, instalacija i svega onoga što je jelenskim mještanima bilo potrebno da konačno dobiju primjerene uvjete u zgradi staroj 40 godina. Osim vizualnog izgleda, postavljena je nova fasada i krov, a posebna pažnja pridodana je i grijanju samog objekta uz pomoć ekološki prihvatljivijeg energenta. Ove godine ugovorena su nova i značajna sredstva iz europskih fondova. 4,7 milijuna kuna ukupna je vrijednost svih sredstava od kada smo prije dvije godine dobili povjerenje naših sumještana. Za reciklažno dvorište, spremnike za odvojeno prikupljanje otpada i besplatan internet na javnim površinama, kao i energetsku obnovu naše ambulante. Sve je to garancija boljeg komunalnog standarda u svim našim naseljima. Veliki pomak napravljen je i na području ekologije. Prostor dubine nekadašnjeg crnog dijela jelenske općine poprimio je novu dimenziju. Očišćeno je i sanirano 10.000 kvadrata. Podsjetimo, unazad gotovo 10 godina nije saniran niti kubik otpada nekadašnje šljunčare Dubina. Novo vodstvo uhvatilo se u koštac s problemom i vlastitim snagama pokrenulo je sanaciju. Također, ugrađen je i videonadzor kompletnog područja kojim je drastično smanjen dovoz novog krupnog otpada na navedeno područje. Čišćenje se naravno kontinuirano nastavlja. Do sredine iduće godine na naše će područje stići nova javna rasvjeta. Projekt je dobio zeleno svjetlo općinskog vijeća, a postavit će se gotovo 1000 novih LED rasvjetnih tijela koja će poboljšati komunalnu infrastrukturu u svim našim naseljima. Uz bolje osvjetljenje napravit će se uštede u potrošnji energije, a i sam projekt je ekološki prihvatljiviji za sredinu u kojoj živimo. Samo ove godine postavljeno je 50 novih rasvjetnih tijela. Nadalje, u planinarski dom Hahlić uvedena je meteostanica kao i videonadzor, pa je boravak na 1100 metara nadmorske visine sada znatno ugodniji i sigurniji. Sretnija i sigurnija su naša djeca jer obnovili smo i dječje igralište kod crkve u Jelenju, a isti trend nastavio se i dalje pa će uskoro biti obnovljeni svi dječji parkovi, a planiraju se i novi prostori za igru i rekreaciju. Jedan takav namijenjen sportašima i rekreativcima zasigurno je onaj u Sušicu gdje je u izgradnji nova trim staza za vježbanje, a uskoro započinje i uređenje same šetnice. Sigurnost djece mnogo je bolja i na relaciji Molnari Dražice gdje je završena prva faza nogostupa do centra mjesta, a u Brnelićima je pak završena izgradnja velikog oborinskog kanala. Odljevi vode i poplave, naročito u zimskim mjesecima, sada su smanjene na minimum. Nastavili smo s ulaganjima i u Jelensko groblje. Otkupljen je novi teren i iduće godine kreće se sa širenjem na novim parcelama, a ove godine izgradili smo 8 novih grobnih mjesta unutar postojećeg groblja. U poduzetničkoj zoni Astra napravljeni su pomaci na bolje jer je asfaltiran prilaz u zgrade, a vrijedni gospodarstvenici nastavili su ulagati u objekte, dok je svega dvije godine unatrag nekolicina zgrada u poduzetničkoj zoni u Dražicama zjapila prazna. Ponosni smo na povijest i tradiciju našeg kraja, stoga smo u našoj komunalnoj izgradnji poseban naglasak dali na restauraciju baštine. Martinovom selu vraćen je stari sjaj obnovom oba velika mlinska kola, čime smo našoj najvećoj turističkoj atrakciji zagarantirali opstanak idućih dva desetljeća. U svrhu jačanja turističkog brenda na Trgu Mlikarice u Dražicama pred Uskrs postavljena je velika oslikana pisanica.
Kad kažu da je teško i da se ne može, tek onda znamo da je izvedivo, pa je u sve realizirano općina Jelenje ponovo među najtransparentnijim općinama u Hrvatskoj, potvrdio je to Institut za javne financije početkom srpnja ove godine. To je još samo jedan u nizu pokazatelja da se ide u pravom smjeru i ispravnim putem. Unaprijeđen je i rad općinskog vijeća prelaskom na e-sjednice, odnosno elektroničke dokumente, kako bi se ubrzao rad i dostava materijala. Gradimo i stvaramo projekte koji premašuju sve do sada izgrađeno na našem području i ne mislimo na tome stati, jer bi to značilo zaustaviti streloviti razvoj. Gotovo svi najavljeni projekti u programu Nova snaga Jelenja bit će realizirani i u službi boljeg i kvalitetnijeg života svih nas koji živimo na području našeg Jelenja. Thank you.